Sjećam se zahvalan svima i na neki način i sretan, ali nisam potpuno sretan. Naši dragi susjedi tu još oplakuju svoje najmilije i nikako nema mjesta za neko veselje ili neku radost posebno. Suosjećam sa njima. Lijepo je to. Bila je tragedija, to poznavali smo te susjede naše. To je teško. A da se on bar bavili se tim poslom, pa ajde je to vodano bilo. To je bilo tu zadnje inovacije. Kretali su u poslu u neki, što im je bilo nepoznato. Sastao se, kako kaže, mozak i svi područja i rešavali su u hodu. Što kažu oni, za vrijeme neradnog dana radili su mozgom, a onda čim je došao radni dan, radili su fizički radovi iz vode. Pa zahvaljujem i gospodinu koji je donirao tu kuću i malome, recimo, dječaku koji je dobio 20, ajde, za kablec od svojih roditelja, pa je donirao. Znači, da ne pravim. Meni je puno znači i to. Razumijete što hoće ići. On je jedan taj dan možda ostao bez kableca. Da bi donirao.